Danas promoviramo jedan pilot natječaj koji provodimo u prvom redu, pokrećemo u prvom redu kako bismo aktivnije doprinijeli provedbi nacionalne strategije izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom. To je vladina strategija koja je usvojena 2017. godine i čiji se jedan dio, odnosno jedan dio mjera, odnosi i na Ministarstvo kulture. Tu strategiju, što se vlade tiče, koordinira Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Međutim, zapravo traži od svih resora i svih agencija da se uključe aktivno u njenu provedbu. Mi smo jedan određeni dio mjera provodili i do sada, ali s ograničenim sredstvima u okviru naših uobičajenih javnih poziva. I u provedbi zapravo te strategije u izvještavanju o rezultatima uočili smo potrebu za raspisivanje upravo ovakvog poziva koji ima za cilj povećati pristup i dostupnost kulturnih sadržaja za osobe s invaliditetom i za djecu i mlade s teškoćama u razvoju. Sam javni poziv, a o tome ćemo i nešto više, možda ako budete imali i pitanja. Dakle, on se odnosi na nekoliko elemenata. Dakle, prvo, povećanje prilagođenih kulturnih sadržaja za osobe s invaliditetom i za djecu i mlade s teškoćama u razvoju. Zatim, uspostavljanje novih modela pristupa i dostupnosti kulturnih sadržaja. Ono što nam je jako važno, poticanje povezivanja i partnerske suradnje između ustanova i organizacija, u ovom konkretnom slučaju organizacija civilnog društva koje djeluju u području umjetnosti i kulture i onih koji djeluju u području socijalnih djelatnosti, posebno onih koji se bave potrebama osoba s invaliditetom. I ono što je isto tako važno za veću poticati vidljivost i vrijednosti ravnopravnog pristupa i dostupnosti kulture za osobe s invaliditetom. Na razdjelu Ministarstva kulture osigurali smo 2 milijuna kuna za ovaj natječaj. Vrednovat će se projekti koji mogu biti minimalno 20.000 i u maksimalnom iznosu 200.000 kuna, a budući da smo u ovaj javni poziv preusmjerili lutrijska sredstva, pravo podnošenja prijave imaju u prvom redu organizacije civilnog društva, dakle umjetničke organizacije, udruge i zaklade koje djeluju u području kulture, umjetnosti i socijalne djelatnosti i naravno koje imaju sjedište u Republici Hrvatskoj. Kako bi osobe s invaliditetom mogle uopće uključiti se u društvo, jedan od osnovnih uvjeta je pristupačnost. Osim toga, to je jedno od temeljnih prava koje je priznato Konvencijom o pravima osoba s invaliditetom, a koje je Republika Hrvatska potpisala i ratificirala, čime se zapravo i obvezala poduzeti određene mjere i aktivnosti, u ovom slučaju kako bi osobama s invaliditetom osigurala jednak pristup kulturi kao i osobama bez invaliditeta. Mi ovdje govorimo o preko 11,5% građana Republike Hrvatske, znači negdje oko 500.000 osoba koje imaju različita oštećenja, različite su dobi, različite su potreba, ali vjerujemo da mnogi od njih imaju i potrebu onu o kojoj danas govorimo, a to je da se uključe u kulturu.